U pripremama za uzvratnu utakmicu Hrvatska-Turska dodatnih kvalifikacija za europsko prvenstvo prvi put korištena moderna tehnologija za analizu protivnika. Nekoliko je tvrtki u svijetu koje proizvode takav softver, no hrvatska tvrtka Onse otišla je korak dalje aplikacijom za iPad koja analizira svaku sekundu na nogometnom terenu. Kada je otišao iz profesionalnog nogometa, Ivan Ilečić odlučio je svojim znanjem pomoći nogometnim klubovima, skautima i menadžerima u analiziranju utakmica. Dobro upoznat s njihovim potrebama, te vremenom, ali i sredstvima koja se moraju utrošiti u analiziranje svakog udarca na terenu, pronašao je način kako iskoristiti prednosti moderne tehnologije u nogometu. Tvrtka Onse Sport iskonstruirala i dizajnirala, napravila i danas koristi jedan od najsofisticiranijih softvera za obradu nogometnih utakmica i igrača. Mi u našem softveru, odnosno utakmicama, analiziramo i obrađujemo oko 20.000 informacija, bilo to po momčadi ili do jedno 6.000-7.000 informacija po igraču. Uvidjevši koliko je važna brzina obrade informacija, razvijena je aplikacija za iPad, a vrijednost sadržajnih informacija je neprocjenjiva. Aplikacija Onse prvi je put korištena za pripremu za uzvratnu utakmicu dodatnih kvalifikacija za europsko prvenstvo Hrvatska-Turska. Ako hoćete vidjeti o Realu neku analizu ili o pojedinom igraču Reala, njegove kretanje, brzine igre, gdje on ima proboje, za koliko se sekundi rješava lopte, vi to na internetu ne možete naći. Znači, vi morate uzeti 10 utakmica Real Madrida, minimalno pričamo o profesionalnoj analizi, da bi iz toga ručno vadili određene informacije i to traje, ajmo reći, 10, 15 do 20 dana za analizu pojedinog igrača. Mi to putem naše aplikacije rješavamo u nekoliko klikova. Obrada podataka djelomično je automatizirana, a dijelom je izvode educirani ljudi koji su odlični poznavatelji nogometa. Za kompletnu obradu 90-minutne utakmice potrebno je oko 7 sati, ali zato korisnici aplikacije imaju na raspolaganju detaljne, grafički prikazane informacije o utakmicama i igračima. Korisnik može uzeti primjer Dariju Srnu, uzeti nekoliko utakmica odjednom koje je on odigrao, bilo to Liga prvaka, bilo to nacionalna, bilo to prvenstvena utakmica. Znači, sve što mi imamo u bazi, 10 utakmica odjednom, može kliknuti, pokaži mi prodore, udarce po golu, on će to imati za 5 sekundi. Aplikacija analizira sve segmente utakmice, uključujući i udaljenost suca od prekršaja. I to je trenutno najdetaljnija analiza na tržištu. Izrada Onse aplikacije bila je prilično komplicirana i još uvijek nije završena. I nikad neće biti završena, jer ako mislimo konkurirati na svjetskom tržištu, morat ćemo se stalno širiti. Da se vratim, znači, jedna od najzahtjevnijih stvari je bilo točno odrediti kako analizirati svaku sekundu. Znači, sve što se dešava na terenu i za to uzeti u najkraćem mogućem vremenu. Svaki nogometni klub koji se odluči na korištenje Onse aplikacije moći će uspoređivati klub ili igrače s drugima. Kako se ne bi narušio natjecateljski duh, klubovi će dobiti na uvid 100% informacija o sebi, te 50% o drugima. Informacije o vrijednostima igrača, njihovim prosjecima tijekom utakmica, uvelike će pomoći u određivanju strategije, ali i pri transferima. Svaka obrađena stavka u aplikaciji potkrepljena je i video zapisom, kako bi postojao dokaz da se određena situacija doista dogodila. S obzirom da smo mi počeli prije mjesec dana sa obradom utakmica, obrađujemo negdje oko 200 utakmica mjesečno, što znači oko 4000 igrača. Širenje, ekspanzija će biti naravno ovisno o klijentima koji budu bili zainteresirani i koliko to bude se brzinom kretalo. Ali u nekoj budućnosti smatramo lige petice i do jedno 10-12 liga da ćemo obrađivati 100%. Sofisticirani softver postavio je i određene hardverske zahtjeve koji na tržištu nisu postojali. Onse Sport sam je razvijao hardver koji im pomaže u bržoj i kvalitetnijoj analizi utakmica. Na početku moram reći da smo taj hardverski dio mijenjali u ovih 3 mjeseca 15 do 20 puta, dok nismo došli do jedne najidealnije i najvitalnije stvari kako što brže iskoristiti taj hardverski dio. Znači, konkretno ta tipkovnica ima na sebi preko 100 gumba koji svaki ima svoje podmenije
i kažem, mi uglavnom okarakteriziramo dosta subjektivne poteze igrača, ali koje će koristiti kasnije i trenerima i skautima da vide ne samo ono što su oni napravili, nego da vide njihov karakter, da vide njihovu cijelo način razmišljanja nogometa. Kroz nekoliko mjeseci bit će završen i drugi softver koji će analizu utakmica raditi u realnom vremenu, a isti će biti ponuđen televizijskim kućama za praćenje i analizu europskog nogometnog prvenstva. Once aplikacija uskoro će biti ponuđena i nogometnim fanovima za iPad i Android tablete.